Mladi, kao bitan faktor budućnosti i razvoja naše države, trebaju imati razvijenu svijest o prisutnosti u svim sferama društva. Zato mladima treba podrška u pravljenju prvih koraka ka uspjehu. Mi smo ti koji biramo budućnost. Mi smo ti koji odlučujemo o našoj budućnosti. Mi smo ti koji želimo da budemo zajedno, da zajedno gradimo naš grad, naše bijelo polje.